Što se tiče Brana Mićunovića, ja već mjesecima ozbiljno radim na istraživanju i dokumentovanju njegovog kriminala i njegovih zloupotreba. Ja sad ovdje dajem riječ pred crnogorskom javnošću da ću podnijeti krivičnu prijavu i da ću preduzeti procesnu inicijativu oko utvrđivanja svih onih zloupotreba koje čini on i njegova firma u svom radu i svom poslovanju. Ali, tu ćete da vidite i kako su funkcioneri 43. vlade ne samo išli na kanabe kod njega, nego su mu omogućavali finansijske interese dok krši zakon. O tome imam egzaktne dokaze i te dokaze ću da iznesem.